Evo, dobra večer. Nalazimo se u Novskoj, u predjelu Rajić. Kao što je javnosti poznato, došlo je do željezničke nesreće gdje je vlak koji je prometovao na relaciji Vinkovci-Novska večeras oko 9:30 naletio na teretni vlak koji je stajao iz razloga koji će biti utvrđen i vjerojatno neki kvar. I tu je, nažalost, prema podacima koje za sada imamo, nastradalo smrtno troje ljudi. 11 je ozlijeđeno, oni su prevezeni putem hitne pomoći u Pakrac, u Novu Gradišku i u Slavonski Brod i tamo im se pruža pomoć. Među njima ima i neki koji su teže ozlijeđeni, ali prema informacijama liječnika, nitko od ovih 11 hospitaliziranih nije u ovom trenutku životno ugrožen. Za sada ne znamo, s obzirom da je noć, da je to na predjelu gdje nema nikakvog svjetla trenutno, da li eventualno postoje i drugih osoba koje su nastradale u ovoj nesreći, ali prema onome što smo danas čuli ovdje i od policije, i od vatrogasaca, i od gorske službe spašavanja, hitne službe, Crvenog križa, svih koji su bili na licu mjesta, predstavnika HŽ putničkog prijevoza, HŽ infrastrukture, to su za sada podaci koje u ovom trenutku imamo. Naravno da će se provesti istraga, da se utvrde razlozi nesreće, prema tome za sada možemo izraziti sućut obiteljima onih koji su poginuli u ovoj nesreći, izraziti zaista žaljenje da se ovako nešto dogodilo, a tijekom sljedećih dana utvrdit će se koji su razlozi da je došlo do ove nesreće i o kojim točno osobama radi, kojima se radi, koje su ozlijeđene prema informacije koje imamo. Nekoliko osoba su hrvatski državljani, a nekoliko osoba su strani državljani. Sve te podatke dobit će najvjerojatnije svi oni koji su zainteresirani, dakle prije svega obitelji od Crvenog križa ovdje u Novskoj. Je li bilo još putnika u vlaku, što je s njima? Ove strane osobe koje spominjete, piše se da je riječ o migrantima, imate li informaciju više o tome? Prema ovome što smo saznali, budući da je riječ o lokalnoj liniji, dakle Vinkovci-Novska, riječ je o vlaku koji staje na jako puno stanica, vjerojatno je na početku puta iz Vinkovaca bilo više putnika, on je praktički na domak Novska, dakle Rajić je jedna stanica koja je praktički dio Novske i zadnja stanica u Novskoj. Prema tome nesreća se dogodila 10 minuta prije krajnje destinacije ovoga vlaka, za sada nemamo potpunih informacija i kažem, na licu mjesta gdje smo bili je mrak, ono što su sve službe utvrdile, odmah i sve ovo što smo u ovom trenutku rekli, ostavljamo rezervu da postoji eventualno još unesrećen, s obzirom da je i dio teretnog vlaka koji je stajao, a i dijelovi putničkog vlaka su naravno sa strane, nisu više na pruzi jer je udar bio očito velik. Koliko je bilo putnika u vlaku? Pa prema ovome što sada znamo, sve skupa je, kao što vidite, u vlaku putničkom koji je dolazio, iz ovoga što imamo podatke je 13 za sada. Da li je bio još neko, to ne znamo. Jedna osoba koja je u Pakracu je bio strojovođa ovog teretnog vlaka koji je stajao. Dakle, prema onom što sada znamo, 13 u putničkom, jedan u vlaku koji je stajao. Ako može kratko, teretni vlak, od kuda je teretni vlak, gdje je ušao u Hrvatsku, ali se radi o hrvatskom vlaku stranom? E, to sada ne znam točno. Taj podatak ne znam. Odakle došao dolazi? Iz Šida je dolazio taj vlak. Je li brzina bila upitna? To će se sve utvrditi u ovom trenutku, usred noći, nakon ovih prvih informacija, nikova ne može procijeniti kojom brzinom je naletio putnički vlak na teretni vlak koji je stajao i za to će, naravno, biti potrebno da se obave sve potrebne radnje i od strane državnog odvjetništva, policije i prometnih vještaka. Postoje informacije da je putnički vlak prošao isto tako kroz Crveno. Ne znam, to u ovom trenutku ne znamo, niti možemo o tome spekulirati, to će se sve otvoriti. Je li utvrđeno od koga su smrtno stradale osobe? Pa postoje neke indicije, ali dopustite da se sve provjeri, s obzirom da treba izaći na teren državno odvjetništvo iz Županijska i Siska. Kada oni budu pouzdano utvrdili o kome riječ, oni će to objaviti. To u ovom trenutku ja ne bih htio špekulirati. Koliko je dugo teretni vlak stajao?
Ne znam, ali prema onom što smo čuli, oni obično u ovim situacijama koji ima neki kratki kvar, imaju nekakve periode od 15 minuta da eventualno poprave to zbog čega su stali i nakon toga krenu dalje. Ali to je u ovom trenutku nešto o čemu ja ne želim spekulirati jer ne znam jednostavno te informacije. A jesu javili da imaju kvar tamo? Kako je moguće da je drugi vlak naletio? Jesu, sve to ćete čuti detaljno nakon što oni koji su za to zaduženi provedu odgovarajuće izvide i donesu zaključke. Ja u ovom trenutku kao predsjednik vlade zajedno sa dvoje potpredsjednika i dva ministra koji su ovdje, kolega Piletić koji iz Novske bio praktički odmah tu, pola sata nakon nesreće, zajedno sa gradonačelnicom i svim ostalima. Došli smo vidjeti, službe su reagirale zaista izuzetno brzo i zahvaljujem ovdje i hitnoj službi, i policiji, i vatrogascima, HGSS-u, svima koji su pomogli, a sve ove detalje će se utvrditi sljedećeg dana. Nije ovo danas u ovom trenutku, tri sata nakon nesreće, moment da znamo sve te detalje. Možda, ako možemo još kratko, jesu li ozlijeđeni samo iz putničkog vlaka ili neko iz teretnog? Evo, u teretnom je bila samo jedna osoba, samo strojevođa. Svi koji su ozlijeđeni su iz putničkog vlaka. Zapravo, ako sam dobro shvatila, u vlaku nije bilo drugih putnika koji možda nisu ozlijeđeni u trenutku nesreće? To u ovom trenutku ne znamo. Samo znamo za ove koje utvrđeno da su bili u vlaku i da ih je hitna pomoć odvezla u Pakrac, u Gradišku i u Brod. Ovo, i sami ste bili tamo, vidjeli dio, kako sve to skupa izgleda? Što izgleda velika nesreća, veliki udar. Pričao sam ovdje sa ljudima iz Ministarstva prometa, iz Hrvatskih željeznica. Oni ne pamte ovakvu nesreću. Gdje je sudjelovao putnički vlak. A kasne li možda ove informacije o poginulima, budući da smo dobili informaciju da je 6 poginulih osoba? Pa mislim, vi ste još govorite o 3 poginule osobe, pa me samo zanima, imate li informacije ili je možda riješ o nekome koji je u teškom stanju pa je preminuo, dakle? Ne, govorimo ono što je pouzdano utvrđeno u ovom trenutku, za sada, dakle, ograđujem se, ne znači da ujutro možda neće... Dobro, moguće onda da, nekoga, da od tih osoba... Da dovršim, gospodine. Ispod nekog vlaka da se pronađe još neka žrtva. U tom trenutku ne znamo. Ono što znamo pouzdano da su 3 tijela definitivno osoba koje su ovoj nesreći preminule. Drugih za sada nema. Nema ih 6, nego 3. Za sada, a sutra ćemo vidjeti. Dobro, možda to je izvučeno iz ukupnog broja putnika, pa se za netko smatra nestalim? Ne, vrlo precizno se neko. 3 osobe su utvrđene da su preminule. 11 je osoba, dakle, u ovom trenutku hospitalizirano. Pakrac 1, Nova Gradiška 7, Slavonski Brod 3. To je sve što znamo. Nemamo. Konsolidirali smo podatke svih službi, tako da u ovom trenutku više od toga nemamo. Promet je u prekidu. Promet je definitivno. Pa mislim, koridor 10, to je značajan koridor, međunarodni koridor. Dobro, ali vidjet ćete snimke i vidjet ćete kad vaše kamere, pretpostavljam, će večeras biti ako mogućnost. Dozvolit će, da, ali, biti mogućnost da vide, pa će nakon toga biti jasno svakome da dok ne dođu odgovarajuće službe iz Zagreba, iz Vinkovaca, koje će pomoći da se očisti pruga, ona će biti u prekidu. U tom trenutku ne znamo do kada. Ali teretni vlak je prijavio, znači, kvar i prijavio da stoji na pruzi. Postoje procedure koje se svi oni drže, ali ja nisam niti država. Ali imate informacije o tome? Policija, neću špekulirati o tome, tome će izvijestiti svi oni koji su nadležni kad utvrde te činjenice. Molim vas da razumijete da u ovom trenutku govorim ono što znamo, ono što ne znamo, nećemo spekulirati. Ako može, još kratko pitanje za ministra Božinovića, može, ko će noćas ostati na terenu, neke brojke, koje će biti službe, kako će to izgledati? Svi će ostati na terenu, pa gledajte, tu su svi. Dakle, mi smo došli vrlo brzo, ja sam došao iz Krapine, a svi koji su bili obavješteni su došli ovdje u roku od 10 minuta, 15 nakon nesreće. Policija je bila prva, vatrogasci i sve ostale službe, gradonačelnica, ministar, svi su bili ovdje. Prema tome reagirali su svi munjevito. Narazumijeli.
Nema potrebe.